Oni odlučuju o našoj sudbini, a često koriste takav vokabular da mislimo kako se zapravo šale s nama. Citiraju stihove pjesama, narodnih poslovica, govore dvosmisleno da vjerojatno ni sami ne znaju što su htjeli reći. Vređaju se na takav način da to ne smijemo ni pustiti u integralnom obliku. I da tragedija bude veća, mi smo ti koji smo za njih glasovali. Mato Barišić i Jedin Mahmuljin pretražili su naše arhive i pronašli koješta. Pogledajte smiješno tužnu stranu hrvatske politike. Ti si kreten, Nikad mi nije palo na pamet da tebe nazivam idiotom i šaljem u PM. Sve mi se čini da nam, nažalost, gaće i hlače i dalje padaju. Inače je ovo samo isprazno lajanje na mjesec. On može nastaviti lajati, ali ispred sabornice. Dosta! Stop! Dosta! Trebalo potjerati što od vlasti! Tako to ponekad izgleda u Saboru, mjestu gdje se slavi hrvatska demokracija, donose državne odluke gdje vlada međusobno uvažavanje različitih političkih stavova. Naša politička scena obilježena željom za spektaklom, željom za predstavljanjem slike, a ne sadržaja. I prije ili poslije građani će to kazniti ili honorirati ovisno o vlastnim željama. Da stvari nekad znaju izmaknuti kontroli, svjedoci smo gotovo na svakoj saborskoj sjednici. Bude tada svega. Od uvreda, do ismijavanja. Kako? Pa do konkretnih rješenja u režiji predsjednika Sabora, zaduženog za uvođenje reda u saborske klupe. Hitni postupak, prvo i drugo čitanje. A kad stvari izmaknu kontroli, što drugo nego dati petama vjetra. Tako ponekad ono što bi trebala biti ozbiljna saborska rasprava postane dijalog priličniji meksičkoj sapunici nego državnom parlamentu. Sapuničarski pristup životu je nažalost postao predominantan i u ozbiljnim disciplinama kao što je politika. Ali za tango treba dvoje. Puno je važnija forma, efektnost, medijska privlačnost nego što je sadržaj. Povjerenje građana općenito u političara u Hrvatskoj je nisko. I očekivanja su sve niža. Tako da su mnoge izjave političara jako dobar predmet isprdnje građana i dobar predmet jednog političkog humora. Estradizacija politike nije ništa novo. Dogodila se u svim demokracijama, no problem je u tome što umjesto da rješavaju bitna pitanja poput vanjskog duga ili krize, političari govore nešto posve nerazumljivo. Vlada donijela odluku da će Saboru preko plota ubaciti 5 novih amandmana. Nije vlada ništa dobacila preko plota. Ne preko plota, ne kroz plot, nego u stvari oko plota. Tako se citiraju i stihovi. Ako ušutkate pjesnika, sigurniji bit će trenutak, ali izgubljeno bit će doba. Citati su vam jako opasni. Ako prečesto citirate, ljudi će vrlo lako zaključiti da nemate vlastito mišljenje. Pjevaju se pjesme. Na provi mu restu friži, a Timun mu biži tamo di bi tija, a di ne bi smija. Iz ladica izlače i poznati epovi. Harač rajo, harač treba. A oni odgovaraju, to nije deranje, gospodine Jarnjak, nego ekspresivno izražavanje. Radi se o pjesmi, gospodine Jarnjak. Volio bi da malo više čitate poeziju. Saborski poezija je na dnevnom redu. No tu su i nenadmašne i nezaobilazne poslovice, izreke, poskočice, doskočice. Poput one tko je jamio je, bivšeg zastupnika Ljube Česića Rojsa. On je time htio reći tko je u privatizaciji i svim onim muljanjima koje su bili maznuo, taj je maznuo i bit će bogat, ništa mu se neće dogoditi. Ne. Najpoznatija uvreda ikad izrečena upućena je predsjednici HNS-a Vesni Pusić, autor Anto Kovačević. Bog nije žene stvorio za mudraca, nego za madraca. U ime digniteta ovoga Sabora moram vam reći da vas Ispravak netočnog navoda nije replika bila i nema odgovora. Ne za mudraca. Mislim da će se uvijek izvlačiti kao primjer neukusa i primjer kako se ne smije nastupati prema drugoj osobi. Narodne poslovice i izreke poseban su element javnih nastupa. Jedna od njih obilježila je prošlotjedni spektakl zvan Sanaderovo svjedočenje. Ko po drugim jamu kopa, sam pada u nju. Teatralnost prije svega, ali i dvosmislenost koja se krije iza naoko bezazlenog pučkog govora. Bivši premijer želi njima poručiti da je svjestan toga da mu rade o glavi, ali da s druge strane ni on nije bez nekih argumenata ili pod navodnike bez nekog oružja. U nas se to kaže kad malo dijete ne zna hoće li piškiti ili kakit, pa mislim tu je negdje to otprilike.
Meni je to ponekad i simpatično i drago, no osjećam da iza mnogih tih poslovica krije se zlouporaba. Da će ova izreka, ko po drugim jamu kopa, sam pada u nju, postati jedan od najzvučnijih dijelova njegova svjedočenja, bilo je za očekivati. Zna se i kome je bila namijenjena. Čekali smo konkretan odgovor na poprilično nekonkretnu izjavu i dobili ovo. Mnogi danas vole poslovice da snijeg nije pao da pokrije brijeg, jel tako, nego da se pokažu različiti tragovi. Da se time pokušava zapravo zamagliti nedostatak nekakve jasne politike, jasnog stava. Klin se klinom izbija, shvatila je to i premijerka. Rekla sam negdje, ja se ni mraka ne bojim, makar sam žena. Donedavni stranački kolega i bivši potpredsjednik vlade ove godine zaslužuje biti na vrhu ljestvice izjava koje se pamte. Osjećam se ko Josip prodan u Egipatu roblje od svoje braće, eto. Istina je voda duboka i u toj vodi ja se ne mogu utopiti. Od Thompsonovih stihova do rekonstrukcije biblijskih prizora. Sve smo to mogli čuti i vidjeti na našim ekranima. Bilo je to izjava koje uopće nisu na hrvatskom. Faut de l'audace, encore de l'audace et toujours de l'audace. Faut de l'audace, encore de l'audace et toujours de l'audace. Teško mi je zamisliti uopće i izračunat postotak SDP-ovih birača koji govore francuski. Kao što kozaci biraju atamana na galamu i decibelima. Uzrečice koje on često zna koristiti, velik dio niti birača, vjerojatno ni SDP-ovih birača ne razumije. Čini se da se naši političari često toliko zaigraju riječima da zaborave zbog čega sjede tamo gdje sjede. Kad čovjek zgubi gaće, to nije toples. Nego? Ne želim biti poklopac za svaki lonac. Ima tu i onih koji žele biti frajeri. Koje žene vole šonju? Pojedinaca koji nastoje biti smrtno ozbiljni. Ako neko treba napraviti sanitarni čvor, ne mislite valjda da će ja to raditi. Onih koji zbog nespretno sročenih rečenica izazivaju salve smijeha. Nemate toliko senzibiliteta kao ja, jer ja sam bio medicinska sestra godinu dana, previjao. Evo, to sam ti reći, oprostite. Imate pravo sve. Sve je ovo dio našeg političkog folklora. Poslovice, citati, stihovi, pa i uvrede. Sve ovo imamo pravo, nemamo pravo parkirati kraj Sabora negdje. Jel? Znači sve drugo možemo, ali jedino parking je problem. Stručnjaci tvrde da bismo se nasmijali potrebno izazvati grčenje 17 mišića. Gledajući našu političku scenu, dobro da ponekad ne završimo s ozbiljnim ozljedama, no šalu na stranu. Istina da smijeh nikome nije naštetio, no ponekad je mala granica između smijeha i plača, osobito kada znamo da oni koji smo birali nisu u Saboru i vladi da bi nas nasmijavali, već rješavali stvarne probleme koji, nažalost, nisu ni najmanje smiješni.